Badelex. Kako? Bazelis, nikad čula. To je gore na Trsatu, ovaj zmaj koji ono Fernkorn ga je napravio i na miru junaka je. Bazilik. Bazelist, ne, stvarno ne. Ne. Kreatura znam koja je, da. A ja mislim da je to mitološka životinja. Bazi. Bazilis, čekaj, to je nešto sa povijesti umjetnosti, ono, jel je? Pazovist. Bazilis. Ne. Čula sam, ali nešto u prošlosti. Iz Harry Pottera bazilijski. Trsatski, ne znam da li je zaštitnik ili nešto u tom smislu, gore na gradini su dva. Ili jedan, ili ovo jedan jer pali mu nešto ili tako nešto. Je, ona je zmaj gore na Trsatu. Postoji puno legendi o zmajevima i bazilicima, ali često ne znamo koja je razlika između njih. Bazilici su isto mitska bića kao i zmajevi, ali oni imaju glavu pijetla, tijelo zmaja i rep zmije. Legende kažu da bazilisk ima ubojit pogled, te je među najgorim otrovima među zmijama, zato ga još i zovu kraljem zmija. Skulpture koje se danas nalaze na Trsatskoj gradini ispred Mira junaka, to jest obiteljske grobnice Lavala Nižana, su nazvane trsatskim zmajevima. No, to su zapravo bazilisci koji su kao simbol preuzeti sa grba obitelji Nižan. Ima onaj štap u ruci i zelan je i kip je, nemam pojma kako da... Blizu gradine. Ima krila, što nema. I zlu facu. Vidio sam ga puno puta. Gore je zmaj, dole ima panđe kao krokodil. Ima, šta ima, tri repa, ne? A? Meni zna ko kokoš. I gore ima one krestu. Zmaj koji je iz pjetlove glave, iz pjetla, tako nekako. Ćemo, ko lav izgleda, je li ova glava zmaja i krila? Ma kako ga ne bi s onim krilima ogromnim? Moj sin je mačevao s njim, kad bio mali. Imam slika koliko hoćete. Samo nisam znala da se zove bazilis. Simbol je kule, simbol je tih ljudi koji su živjeli u kulu. Tako da je to sve vezano jedno za drugo. I šta sam na ovo sam zaboravio? Da je štitio grad, ja mislim. Tako nešto u tom smislu. I znam da su sad obnovili, odnosno napravili su još jednoga ljevanoga, jer je jedan bio izgubljen, ne? Eto, to znam. Osim iz Harry Pottera ne znam. Povijest Trsatske gradine možemo pratiti još od prapovijesti, no ovaj oblik počela je dobivati u 13. stoljeću kada knezovi Frankopani kupuju ovaj cijeli burg. Zapravo oni preuređuju i proširuju kastrum koji je već ovdje postojao. Vlasništvo nad cijelim ovim prostorom mijenja se do sredine 18. stoljeća kada se ovdje događa jedan veliki potres koji poprilično oštećuje cijelu građevinu. Sredinom 18. stoljeća Trsatska gradina i gubi svoju vojnu funkciju. Početkom 19. stoljeća Laval Nižan kupuje utvrdu iza nas. On ju preuređuje i to u stilu fantastičnog burga. Za to zadužuje venecijanskog kipara Paronucija. To znači da ova utvrda nije preuređena prema originalnim nacrtima, nego prema ideji burga koja je bila popularna u 19. stoljeću. On unutra smješta svoju arheološku zbirku, što je ujedno jedan od prvih muzeja u Hrvatskoj. Tokom Prvog i Drugog svjetskog rata gradina je bombardirana i oštećena i trenutna vlasnica Ana Nižan nije bila sposobna da ju obnovi ili sačuva, pa se javlja konzervator Đuro Sabo koji pokreće konzervatorski postupak nad tom građevinom.